Marijan Rističević rođen je 1. marta 1958. godine u Zemunu, srpski je političar i zemljoradnik. Od 1996. godine bio je sekretar koalicije Vojvodina, a od 2002. predsjednik Narodne seljačke stranke. Završio je višu školu organizacije rada, živi u Novim Karlovcima. Bio je predsjednički kandidat Narodne seljačke stranke na izborima za predsjednika Republike Srbije 2004. godine i na izborima 2008. godine. Bio je finalista reality programa Farma 2010. godine, kada je izgubio od pevačice Katarine Živković. Komentarišući napad Boška Obradovića na Marijana Rističevića kada mu je Boško Obradović navodno pocepao sako, Sergej Trifunović je odgovorio šta će na Rističeviću sako.